Dragi gledatelji, dobrodošli u drugi dio proučavanja o Sinu Božjem. Sad smo gledali koji je temelj njegovog božanstva i da znamo da je Isus Krist uistinu Božji sin i da je uistinu potpunosti božanstvo. Vidjeli smo ranije smo gledali i gledali smo, proučavali smo pitanje tko je Bog Biblije. Vidjeli smo da Bog Biblije je ono što Biblija svjedoči i daje naslov i titulu Boga. To je Bogu Ocu. I gledali smo sad bio ko je bio Boži sin i sad ćemo pogledati neke važne tekstove koje se trebamo utemeljiti i utvrditi da Bog ima sina i da je Isus Krist upravo Boži sin. Zato krenemo na proučavanje. Prva točka koju ćemo gledati, vidjet ćemo da je u Starom zavjetu također bio objavljen Boži sin. I da su Židovi imali ispravno gledište i razumijevanje Boga. I da su također poznavali tko je bio Boži sin. Gledamo u Bibliju i izađemo u Izreke 30. glava 4. stih i slušamo pažljivo. Postavlja pitanje, mudri Salomon, tko uzdaće na nebo pa siđe? Tko skupi vjetar u pregršte svoje? Tko sveza vode u haljinu? Tko postavi sve kraljeve zemlji? Kako mu je ime? I sad pita, kako li je ime sinu njegovu našli. Znači vidimo da ono što je Salomon rekao, da je on poznavao Boga i znao je ko je Bog stvoritelj i znao je da ima taj Bog da ima sina i pita se kako mu je ime njegovu našli. Prije, ako ste pogledali prethodna proučavanja prvog tjedna pouka, gledali smo također o anđelu Jahvinom i vidjeli smo da je taj anđel Jahvin kad se pojavljuje kroz cijeli Stari Zavet, da je to upravo Boži sin. I pazimo još jedan događaj koji se desio i to za vreme ropstva u Babilonu, kad su bili Daniel i njegova tri prijatelja. Pazimo šta se desilo. Naime, nisu se htjeli pokloniti ovoga kipu, jer su bili vjerni Bogu i onda ih je Nabukodonozor bacio u ognjenu peć. I bila su trojica u ognjenoj peći, ali pojavio se četvrti. I sad Nabukodonozor gleda i vidi. Kaže tekst, gle, ja vidim četiri čovjeka. Odrešeni hodaju posred ognja i ništa im se zlo ne događa. I sad pazite, a četvrti je izgledom nalik sinu Božjemu. Sad Nabukodonozor progovori reče, blagoslovljen bio Bog Šadrakov, Mešakov, Abednegov, koji je poslao svojeg anđela, izbavio sluge svoje koji su se pouzdali u njega i prekršili kraljevu zapovjed i tako dalje, tako dalje. To piše u Danijelu 3. glavu. Pitanje se postavlja kako je Nabukodonozor mogao znati da je ovaj anđeo, da je to neko nalik i kaže sinu Bože. Odgovor imamo u duhu proroštva gdje nam ovdje jasno kaže. Znači, u pregledu glasniku kaže, citira Danijela 3, 24, 25 i kaže, kako je Nabukodonozor znao da je četvrti kao sin Boži? I sad kaže odgovor. Čuo je o sinu Božemu od hebrejskih zatočenika koji su bili u njegovom kraljestvu. Oni su donijeli znanje o živom Bogu koji vlada svime. Znači, Hebreji, Šadrak, Misak i Abednego, oni su znali tko je Boži sin. I što je nevjerojatno, oni su imali zajednicu s njim. I oni su znali tko je anđeo Jah. Oni su to sve prenijeli Nabukodonozoru. I Nabukodonozor je vidio i prepoznao. I zato je taj Nabukodonozor kralj, koji je poganski kralj, razumio i znao ono što su njemu donijeli. Evo još jedan tekst. Također da vidimo u Starom zavjetu da djelovanje sina Božjega. I govori se sad u Abrahamu. I čitamo to u Patrijarsima prorocima. Kaže, dva su nebeska vjesnika otišla, ostavljajući Abrahama samog sa onim kojeg je poznavao kao sina Božjeg. Tekst kaže da su bila tri čovjeka i da je jedan čovjek bio Jahve. I ako ste proučavali prethodno proučavanje, vidjeli ste da anđeo Jahvin je nastupao i pričao Jahvine riječi u prvom licu, kao da priča sam Jahve. Vidjeli smo da to je bio anđeo Jahvin koji je pričao Jahvine riječi na usta anđela. To je Jahve pričao na usta anđela. I vidjeli smo također da prisutnost Jahvina, anđeo njegove prisutnosti, kao što kažu u Izaiji,
E to je bio sam Isus Krist. Pogledajte to proučavanje i više ćemo se toga baviti u Anđelu Jakinom u narednim proučavanjima kad ćemo gledati u Starom Zavjetu evanđelje. Veoma interesantno jer ćemo proći sve događaje o Anđelu Jahvini, jer svaki taj događaj nosi nekakvu naznaku o evanđelju. Ali također da je Bog dao svoga sina i da Bog ima sina. To u Starom Zavjetu i kako su to Židovi znali. Nadalje, kad gledamo za Abrahama, vidjeli smo za Abrahama ili pogledajmo za Henoka. I sad, duh proroštva u Patrijarsima, prorocima također spominje u Henoku kako je Henok dobio sina, prvoga sina, i sad je on nešto razumio puno bolje. Kaže, dok je gledao dječju ljubav, o Henoku priča, prema ocu, njegovu jednostavno povjerenje u njegovu zaštitu, dok je osjećao duboku, čeznutljivu nježnost vlastitog srca prema svome prvorođenom sinu, on je naučio dragocjenu pouku o prekrasnoj Božoj ljubavi prema ljudima kroz dar njegova sina, Božeg sina, i u povjerenju što ga Božja djeca mogu imati u svog nebeskog oca. I on uspoređuje doslovno svoje sinostvo, ovoga očinstvo sa svojim djetetom, uspoređuje sa očinstvom svojeg djeteta, Božeg sa njegovim vlastitim i njegovim sinom. Nadalje kaže, neograničena, neshvatljiva Božja ljubav kroz Krista postala je predmetom njihova razmišljanja danju i noću i sa žarom i u svojoj duši on je nastojao otkriti ovu ljubav ljudima među kojima je prebivao. I ono što je isto važno, da prije nego što je bio Krist ovoga utjelovljen, kad govorimo o Starom Zavjetu, također imamo izvještaj da je na nebu, također da su anđeli Boži razumjeli da Bog ima sina. I pogledamo sljedeći tekst. Kaže ovako, anđeli su zbačeni sa neba jer nisu radili u harmoniji sa Bogom. Pali su sa svojih visokih položaja jer su željeli biti uzvišeni. Počeli su uzdizati sami sebe, a zaboravili su da ljepota njihova ličnosti i karaktera su dolazili od Gospodina Isusa. Ovu činjenicu su anđeli, to su pali anđeli, željeli sakriti da je Krist jedino rođeni sin Boži. Znači ono što ćemo reći, da u Starom Zavjetu također postojao i djelovao Boži sin. Samo se pokazivao na drugačiji način. Tek u njegovom utjelovljenju se on pokazao u punini. I on je pokazao isto kao što je radio u Starom Zavjetu, tako je bilo i u Novom Zavjetu, tako smo proučavali prije. No sad idemo za njegovo utjelovljenje da pogledamo važne tekstove u Bibliji koji nam govori da je Bog poslao svojega sina. I da Bog je imao sina kojeg je poslao. To nam ovisi i obilno svjedoči Božja riječ. Zato zavirimo u te tekste. Čitamo prvi tekst u Rimljanima 8.3. Pazite, slušajte. Pažljivo slušajte. Jer ono što je zakonu nije mogao, ono što zakon nije mogao, budući da je bio oslabljen zbog tijela, učinio je Bog poslavši svoga sina u obličju grešnog tijela, te za grijeh osudio grijeh u tijelu. Znači, Bog je imao sina kog je poslao i on ga je poslao u obličju grešnog tijela. On se utjelovio. Imao je Bog sina kojeg je on slao. Tako jednostavna činjenica. A čitamo dalje, recimo, u Ivan 3, 16 i 17. 17. stih je isto sad ključan. Kaže, jer Bog tako ljubio svijet da je dao svoga jedinog rođenog sina, tko god u njega vjeruje ne propadne, nego ima život vječni. Jer Bog nije poslao svojega sina na svijet da sudi svijetu, nego da svijet spasi po njemu. Ovaj tekst jasno kaže da je Bog poslao svoga sina u svijet, to jest na svijet. Bog je imao sina kojeg je poslao. I Bog je imao sina kojeg nam je dao. U svom sinu dao nam je sve. Pitanje je da li Bog ima sina. Jasno, Biblija svjedoči da Bog ima sina i Bog je poslao svoga sina. On je bio sin prije utjelovljenja. Tako ovi tekstovi govore. Nadalje slušajte u 1. Ivanovoj 4.9-10. O tome se očitovala ljubav Božja prema nama. Zato što je Bog poslao svojega jedino rođenoga sina u svijet da živimo po njemu. U ovome je ljubav, ne da smo mi ljubili Boga,
nego da je on ljubio nas i poslao svojega sina da bude pomirbena žrtva za naše grijehe. Bog je imao jedinog rođenog sina kojeg je poslao u svijet, tako govori ovaj tekst. Tako govori jednostavno Biblija. Pazite sljedeće, u Galačanima 4.4. A kad je došla punina vremena, izaslao je Bog svojega sina, rođeno žene, rođena po zakonu. Ili čitamo sad događaj o Marti. Reče joj Isus, ja sam uskrsnuće život, onaj ko u mene vjeruje, ako i umre, živjet će i svako ko živi, vjeruje mene, neće umreti nikad. Vjeruješ li u to? Reče mu ona, da, gospodine, vjerujem da si ti Krist, sin Boži koji dolazi na svijet. Hebreji su znali da onaj koji dolazi na svijet je, to je Krist, a da je to Boži sin. I znali su da Bog ima sina i vjerom su ga prihvatili. Oni koji su prihvatili, oni koji su odbacili, nakon toga vidjeli smo i znamo što se desilo sa židovskim narodom kada su odbacili Božeg sina. Čitamo u 1. Ivanovoj 3.8. Onaj tko čini greh, od đavola je, jer je đavao griješio od početka. Zbog toga se pojavio sin Boži, da razori djela đavola. Bog je imao sina i sin Boži se pojavio. Kaže ovo, i mi smo vidjeli, svjedočimo da je otac poslao sina da bude spasenje svijetu. I tko god ispovjedi da je Isus sin Boži, Bog u njemu ostaje i on u Bogu. Znači, ovi tekstovi nam jasno govore i Biblija je nedvosmisleno jasna da je Bog imao sina kog je poslao. Bog ima sina. Čitamo također to iz duha proroštva. Pazite sljedeće. Što nam ovo govori? Ovo je sin moj ljubljeni u kojem je zadovoljstvo. To nam govori, ja Bog poslao sam svoga sina u svijet i kroz njega su otvorena sva nebesa palim ljudima. Ili pazite ovo iz čežnje vjekova. Sotona je dobro znao kakav položaj je Krist imao na nebu, kao ljubljeni od oca. To što Boži sin treba doći na ovaj svijet kao čovjek, ispunjavalo ga je uznemirenošću i zebnjom. On nije mogao dokučiti tajnu ove velike žrtve. Njegova sebična duša nije mogla razumjeti takvu ljubav za prevareni rod. To što je Boži sin trebao doći na ovaj svijet. Bog je imao sina kojeg je poslao u svijet i on je trebao doći. Ovo je prije utjelovljenja. Bog ima sina. Također, tu istu činjenicu sam Krist svjedoči da ga je otac poslao. I pazite, dajemo samo neke primjere iz Biblije, a ima ih mnogo više i neke ćemo samo ovdje reći, a na stranici imate još više. Zato, ona koja želi proučavati, može više proučavati na stranici, ali ovdje kaže, ovdje ćemo samo neke primjere iznijeti. Važno je da je Bog poslao svoga sina, tako svjedoči Biblija, a također sam Krist svjedoči da ga je otac njegov poslao. I sad kaže, Ivan 6.38, primjerice, jer sišao sam s neba, ne da vršim svoju volju, nego volju onoga koji me posla. Reče im stoga Isus, kada bi Bog bio vaš otac, mene biste ljubili jer ja sam od Boga izašao i došao. Nisam sam od sebe došao, nego me on poslao. Kako vi onome koga otac posveti i posla na svijet, kažete huliš jer rekoh sin sam Boži. Ili znao sam da me ti uvijek uslišavaš, molio se Bogu. Kaže, no rekao sam to zbog naroda koji stoju uokolo da vjeruju da si me ti poslao. Kaže, Isus povika reče, onaj tko vjeruje u mene, ne vjeruje u mene, nego u onoga koji mene posla. I onaj koji vidi mene, vidi onoga koji je mene posla. Jer ja nisam govorio sam od sebe, nego otac koji me posla. On mi je dao zapovjed što da kažem i što da govorim. Na drugom mjestu isto kaže, onaj tko mene ne ljubi, riječi moje ne drži, a riječi koje slušate nije moja, nego od oca koji me je poslao. I iznova i iznova kaže Krist da ga je poslao njegov otac. I čitali smo prije da Bog je poslao svoga sina. Bog ima sina kojeg je poslao. Evo još nekoliko citata kratkih. Kaže ovako, da svi časte sina kao što časte oca. Onaj tko ne časti sina ne časti ni oca koji ga je poslao. I sljedeća važna stvar kad kaže da ga je otac poslao. I on kaže, ja ne pričam svoje riječi, nego riječi koje mi je otac dao, što smo čitali, on mi to zapovjedio. Krist
riječi koje priča. On je pričao u ime svojega oca. I tako svjedoči Biblija. I pazimo sad ove sljedeće detalje. Ovo je bitno. Kaže, ja sam došao u ime svoga oca. Vi mene primate, dođe li tko u svoje ime, njega ćete primiti. Tada povika Isus dok je poučavao u hramu i reče, mene poznajete i znate odakle sam, no ja nisam došao sam od sebe, nego je istinit onaj koji me poslao, koga vi ne poznajete. Ali ja ga poznajem, jer sam od njega i on me poslao. Isus jasno kaže, da je on došao, kaže, ja sam došao u ime svojega oca. Ovo je jako važno. Zbog čega? Sad pazite sljedeći tekst. Sljedeći događaj koji se desio u Kristovom životu. Mesijanski ulazak. I čitamo to u Marku. Tamo su stavljali, i piše u Luci isto. Tamo su stavljali pred njega haljine svoje, palmove grančice i pričali su. Pazite šta su rekli. I oni koji su išli ispred i oni koji su sjedili klicahu govoreći. I ovo je proročki sad. Ispunjenje proročanstva. Hosana, blagoslovljen je onaj koji dolazi u ime gospodinovo. Blagoslovljeno kraljestvo oca našega Davida koji dolazi u ime gospodinovo. Ovo je originalni tekst što oni citiraju Psalam 118, gdje nagovještaj onoga koji dolazi u ime gospodinovo. I čitamo u originalu, kad kaže Psalam 118, 26, blagoslovljen neka je onaj koji dolazi u ime Jahvin. Blagoslivamo vas iz doma Jahvina. Onaj koji je došao u ime Jahvina je bio Isus Krist. I on nije došao u svoje ime. On je došao u ime svojega oca. To je jako važno za razumjeti. Da je Bog, da je jedini istiniti pravi Bog, čuo Izraele, gospodin Bog naš, gospodin je jedan. Taj Bog ima sina. I njegov sin je došao u ime njegovog. I nije došao sam zbog sebe. On ga je poslao.